Dobar dan svima. Osim ovih kratkoročnih mjera koje je predstavio gospodin Božo Petrov, kolega, mi smo razmišljali o dugoročnim mjerama, što smo predstavili u interpelaciji još u drugom mjesecu ove godine. Neke od tih tema će biti danas u Hrvatskom saboru, primjerice solari. Spuštanjem PDV-a na solare neće se pomoći našim građanima jer smo već dobrano zakasnili. Iz razloga što, recimo, da se i pomogne ljudima, neka kućanstva koja su bila u tom jednom nagradnom fondu, 5 do 6 kućanstava, 12 mjeseci čekaju da ih se priključi od strane HEP-a na mrežu kako bi mogli koristiti struju koju dobivaju iz solara. Ono što vidimo jest da Europska unija je, što se tiče solara, već 2020. odnosno 2021. godine išla u smjeru fiskalne pomoći da se oporezuje sa 0% ugradnja solara. Mi čekamo godinu dana, odnosno kaskamo i više od godinu dana, kaskamo za prosjekom Europske unije. Što znači da nismo ništa napravili i onemogućava se zajednicama pomoć, poput recimo otoka kao što je Krk ili Kvarnerskih otoka, da postanu samodostatni iz razloga što imate osim tih cijena koji je jedan od problema, drugi problem je administrativni, da primjerice kućanstvo i autopraonica koji bi htjeli recimo izgraditi solare pa između sebe onda izmjenjivati tu struju po puno jeftinijoj cijeni ili besplatno ako je isti vlasnik, to država onemogućava. Nije moguće primjerice napraviti energetske zajednice na Krku iz razloga što to bi bilo rješenje da recimo škole i hoteli međusobno izmjenjuju struje. Škole pa preko ljeta, struju koju proizvede preko solara, da mogu dati hotelima koji su tada puni, a hoteli tijekom zima kada su prazni mogu dati školama. Što se tiče plina, plin je velika tematika. Vidjeli smo i sami da se manipuliralo sa plinom proizvedenom u Republici Hrvatskoj i da taj plin onda se po puno jeftinijim cijenama prodaje na međunarodnom tržištu da bi se onda kružno isti taj plin kupovao po puno višim cijenama. Kanadska firma Vermilion je našla velika nalazišta plina na istočnom dijelu Slavonije, što lokalne zajednice sprječavaju da krenu iskopine i eksploatacija plina na tom dijelu. Po izračunima energetskih konzultanata, to vam je 7 do 10% ukupnog plina u Republici Hrvatskoj bi u ovom trenutku sada moglo biti plasirano našim kućanstvima da prođemo kroz ovu krizu. To se onemogućava kroz lokalne zajednice, vrlo vjerovatno kako bi se pogodovalo ostalima koji trguju s plinom na tom dijelu Hrvatske. Znači, po pitanju plina tu nismo napravili dobar posao. Po pitanju cijele situacije u Europskoj uniji također smo dugoročno razmišljali jer postoje sada najave u Europskoj uniji da će se proglasiti izvanredno stanje. To bi značilo možda onda da će Rusija proglasiti force majeure po ugovorima, pa neće onda biti plina u Europi. I šta bi onda napravili? Europa misli dijeliti zemlje na crvene i na zelene. Crvene su one koje imaju deficit u energiji, zelene su one koje imaju suficit. To znači da iza cijele te priče stoji Njemačka, gdje bi sve ostale zemlje trebale pokrivati krive energetske i fiskalne politike cijele Njemačke. Kako smo sada jednom postali solidarni? Ta ista Njemačka koja je sa fiskalnim politikama uništila jednu Grčku. A svi će se ti efekti preliti na Hrvatsku jednom kada uđemo u eurozonu. S obzirom da smo razmišljali dugoročno na te poteze, naš je prijedlog sljedeći. Da se napravi alijansa ili savez južnih zemalja u Europskoj uniji, primjerice Kraljevina Španjolska i Italija i Hrvatska za opskrbljivanje LNG plinom južnog dijela Europe i općenito Europe. Jer ako Njemačka sada gradi LNG terminale na sjeveru, ne vidimo razloga zašto to ne bi radili Hrvatska, Španjolska i Italija. A zašto alijansa prema tim zemljama? Jer upravo su te zemlje, pogotovo Španjolska, išle u smjeru Europske unije da imamo zajedničku nabavu i zajedničku opskrbu plina. Do sada se to još nije dogodilo. Ali u jednom trenutku bismo svi trebali preuzeti zapravo terete jedne Njemačke. I osobno, dakle, imam sastanak sa veleposlanikom Kraljevine Španjolske, s obzirom da sam predstavnik interparlamentarne skupine sa Španjolskom, to će biti jedna od tema da to pokrenemo. Jer kada smo ih htjeli to pokrenuti, odnosno su vladajući organizirali put u Španjolsku, pa je onda bilo, radije su se slikali na Santiago Bernabeu i Vicente Calderonu, nego da se strateški rješavaju problemi što se tiče same energetike. Postoji i veliko nalazište plina Zalata Dravica, koja je pronađena 2007. godine.
Već 15 godina traju administrativni problemi. Ministarstvo gospodarstva je izdalo dozvolu da je ekološki povoljno tamo eksploatirati. Dan danas se ne vadi plin i ne eksploatira plin koji bi nam itekako dobro došao danas kada je kriza ovakva i kada je plin svakim danom sve više raste. Zatvaranjem Sjevernog toka 1, 30% su na međunarodnim burzama skočile cijene. Pogledajte što se događa u jednoj Rijeci, gdje se kućanstva više ne mogu plaćati cijene, ići će na alternativnog opskrbljivača, to je gradska plinara Zagreb. Zagreb će onda morati financirati, odnosno opskrbljivati i Rijeku, i Vrbovec, i Zagreb, i Križevce, što je automatski neodrživ model. Tako da osim kratkoročnih mjera i dugoročno smo razmišljali iz razloga što nam je veliki problem same opskrbe u Hrvatskoj.